Arboretum Trsteno najstariji je botanički vrt i jedini arboretum na sredozemnom dijelu Hrvatske. Nalazi se u istoimenom mjestu Trsteno, udaljenom 15 km od Dubrovnika. U svom renesansnom i jedinstvenom bogatstvu sjedinjuje kulturnu i prirodnu baštinu. Osnovan je 1948. godine na prostoru povijesnog vladanjskog posjeda dubrovačke plemičke obitelji Gučetić-Goce, a u cjelini je zakonom zaštićen kao spomenik vrtne arhitekture. Poznat je po povijesnim perivojima i po zbirci sredozemnih i egzotičnih vrsta biljaka. Djelatnost arboretuma usmjerena je na zaštitu i održavanje kulturno-povijesnih i prirodnih znamenitosti. Trsteno je maleno primorsko mjesto poznato po svojoj bogatoj povijesti, prirodnoj ljepoti i 500 godina starim spomenicima prirode. Tijekom 15. i 16. stoljeća dubrovačka je vlastela u Trstenom gradila svoje ljetnikovce, od kojih je najpoznatiji onaj obitelji Gučetić-Goce u arboretumu, najstarijem botaničkom vrtu u Hrvatskoj. U razdoblju renesanse 1494. godine Ivan Marinov Gučetić-Goce podigao je na svom ladenskom posjedu ljetnikovac s perivojem, a vila i perivoj ubrzo postaju jedno od središta humanističkog kulturnog života Dubrovnika. U tom su arkadijskom prostoru stvarali brojni dubrovački pjesnici, a među njima i Cvijeta Zuzorić, jedna od najljepših žena hrvatske renesanse. Sa šumovite zaravni, nestrmi obronak, lagano se spušta perivoj preko kamenih stubišta, vidikovaca i terasa sve do mora, odakle se pruža prekrasan pogled na Elafitsko otočje. Zahvaljujući brojnim dubrovačkim pomorcima, nove strane biljke počele su dolaziti iz svih krajeva svijeta. Na svom prostoru od 25 hektara arboretum objedinjuje nekoliko različitih cjelina. U zbirci uzgojnih vrsta biljaka nalazi se oko 400 sorti, najvećim dijelom unutar renesansnog perivoja. Osim karakteristične glavne šetnice, tu su nanizani mnogi arhitektonski elementi. Paviljon, ljetnikovci te kapelica Svetog Jerolima u gotičko-renesansnom stilu, koja potječe iz 1546. godine. Posebnost arboretuma je i prekrasna barokna Neptunova fontana iz 1736. godine. Poznato je da Trsteno ima izvore vode u neposrednoj blizini mora, a 1667. godine ljetnikovac je srušen u velikom potresu, te je fontana dobila ime Neptun, upravo po bogu mora i svih voda i vladaru potresa, da bi, kako legenda kaže, štitio ovaj jedinstveni prirodni prostor od požara i ostalih nepogoda. Neptunov zdenac krase dvije nimfe vode, tako je prvobitna renesansna fontana preuređena 1736. u raskošan barokni nimfej s Neptunom, bogom mora i voda, kao središnjim likom kompozicije kamenih kipova. Voda se do fontane u perivoju dovodila akvaduktom na 14 lukova dugim 70 metara. Mnoštvo je tu parkovnih terasa s brojnim vrstama stabala, bambusa, eukaliptusa, lovora, kamforovca, kaktusa, palmi i raznog egzotičnog drveća i grmlja čije su sadnice donosili pomorci sa svojih dalekih putovanja. Kao najstariji primjer vrtne arhitekture u Hrvatskoj sjedinjuje kulturnu i prirodnu baštinu. U istočnom uglu perivoja smještene su gospodarske zgrade, koje su služile poljodjelskoj djelatnosti na posjedu. Vrlo je zanimljiva i dobro očuvana mlinica sa starim prešama za proizvodnju maslinovog ulja. Perivoj Gučetić pripada karakterističnom tipu dubrovačkog renesansnog vrta, po vremenu svog postanka stariji od mnogih glasovitih talijanskih i francuskih renesansnih vrtova, i pod posebnom zaštitom Konzervatorskog zavoda i HAZU-a.
Početkom 15. stoljeća kapetan Florio Jakob Antunova moreplovac, impresioniran platanama na Bosporu, donio je kući u Trsteno 5 mladica i zasadio ih. Dva su stabla preživjela do danas i spadaju među najveće u Europi. Jedno je visoko 41, drugo 33,3 metra, a opseg im je 15 metara.